Policijsku upravu Prijedor posjetili su učenici osnovne škole Petar Kočić i Branko Ćopić. Imali su priliku da pogledaju opremu koju koriste policijski službenici. Vidjela sam policijska kola, puške, lisice i tako dalje. Vidjela sam puške i ulazio sam u vozila razna. Kako su istakli učenici, ovakve posjete su im najzanimljivije. Ja bih želio da budem policajac i najzanimljivije su auta i puške. Vidio sam zanimljiva vozila, puške, policijske instrumente. Dan otvorenih vrata Policijska uprava Prijedor svake godine organizuje povodom obilježavanja Dana policije. Cilj nam je da djeci pokažemo i objasnimo što to policija radi i koju opremu koristi prilikom izvršavanja svojih svakodnevnih zadataka, a naravno najveću pažnju naših najmlađih sugrađana privuklo je definitivno naoružanje i policijska vozila. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske Dan policije obilježava 4. aprila.